Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ivanić Grad i Samobor nakon nekog vremena ponovno su dobili svoju specijalističko-internističku ambulantu. Od sada brojni građani dio pretraga moći će obavljati u svome gradu. U ambulantama će raditi specijalisti iz Poliklinike Srčana, KBC-a Zagreb i Sestre Milosrdnice. Provedenom studijom u 2014. godini Zagrebačka županija dokazala je kolika je potreba za specijalističkim ambulantama na njezinom prostoru. Tada je izborena promjena mreže specijalističko-konzilijarne zdravstvene zaštite kojom se županija odvojila od grada Zagreba. Rezultat toga su ponovno obnovljene specijalističko-internističke ambulante u Samoboru i Ivanić gradu. Također moramo reći, izuzetni je problem imati dovoljan broj liječnika iz pojedinih djelatnosti, tako da i za ove internističke ambulante koje evo sad otvaramo je bilo dosta natječaja, ali nije bilo prijava ljudi da se prijave na te natječaje. Određene stvari sad smo uspjeli razriješiti na način da kroz poslovnu suradnju sa određenim institucijama iz grada Zagreba. Dom zdravlja Zagrebačke županije tako je ugovore o poslovnoj suradnji sklopio s Poliklinikom Srčana, KBC-om Zagreb, a uskoro bi trebao biti potpisan ugovor i s KBC-om Sestre Milosrdnice. Ja se nadam da je to početak, da ćemo na taj način približiti specijaliste građanima Zagrebačke županije, da neće biti potrebno za svaku sitnicu odlaziti u grad Zagreb, gubiti dva dana, jedan dan da se naručite, drugi dan da odete na pregled, i da je to u svakom slučaju veliki iskorak prema dostupnosti specijalističko-konzilijarne zdravstvene zaštite u Zagrebačkoj županiji. Nakon 6 godina prekida, Samoborci i Samoborke konačno su dočekali internističko-kardiološku ambulantu u svom gradu. Dogovoreno je, u ovom slučaju 3 naših kolega će tjedno dolaziti u poslijepodnevnim satima i obavljati internističke, odnosno kardiološke preglede. To će biti utorak, srijeda i petak. Držim da je to jedan nadstandard i da je jedan veliki pomak da ljudi koji su u Samoboru i oko Samobora mogu u svoj dom zdravlja doći i puno brže i primjereno obaviti ono što trebaju i zapravo dovršiti obradu. Krstačić je upozorio na to kako svaki drugi stanovnik Hrvatske umire i obolijeva od bolesti srca i krvnih žila, te je dodao da je ovo jedan korak prema popravljanju te statistike. Kako bi ambulanta u Samoboru funkcionirala, grad je u njeno opremanje uložio oko 50.000 kuna. Stvarno treba ovakva specijalistička ambulanta biti dostupna, jer treba uzeti u obzir i specifičnost samoborskog područja koje obuhvaća brdsko-planinsko područje i uistinu našim stanovnicima treba biti u nekakvom krugu od 30 km dostupna ovakva ambulanta, ali u njihovom domu zdravlja. Internistički pregledi u Ivanić gradu temeljem ugovora o poslovnoj suradnji Doma zdravlja Zagrebačke županije i KBC-a Zagreb obavljaće se 2 puta tjedno. Snježana Prgeša, voditeljica ispostave Županijskog doma zdravlja u Ivanić gradu, ističe kako je potreba za internistom velika. Naravno da je uvijek i dodatno specijalističko mišljenje i dolazak kolege više nego dobro došlo. Vjerujem da ćemo imati jednu dobru i ugodnu suradnju s njim koja će biti na dobrobit svih nas, znači i nas liječnika kad nam je potrebna dodatna specijalistička konsultacija na dobrobit pacijenata kojima će se onda na taj način smanjiti potreba odlaska u tako blizu i tako daleki Zagreb. Nadam se da ćemo i zajedno i u budućnosti evo i županija i grad upravo raditi na tome i da sustav na razini države profunkcionira i da ljudi ne moraju za svaki pregled ići u Zagreb, da se ta internistička mreža i na području svih gradova Zagrebačke županije uspostavi, da olakšamo našim ljudima njihove putovanje i u prvenstvenom redu da im poboljšamo zdravstvenu zaštitu. Nakon što se riješi i osigura dovoljan broj kadrova, specijalističke ambulante otvorit će se i u drugim gradovima Zagreba. Županije, naglasio je župan Stjepan Kožić.
Ono što onda iza toga slijedi, slijedi i određeni zahvati u smislu nabavke pojedine opreme koje sigurno u pojedinim evo ispostavama još je potrebna i trebamo učiniti. No ja mislim da ćemo to i u dogovoru sa našim domom zdravlja, ali i sa samom županijom kroz proračun uspjeti napraviti jednu dinamiku na koji način onda razriješiti te potrebe za specijalističke ambulante u pojedinim ispostavama doma zdravlja Zagrebačke županije. U idućim minutama vodimo vas u Bedenicu. Ova mala županijska općina postaje sve modernija i poželjnija za život. Nakon nedavno otvorene novouređene škole, mještani su dobili prvu e-punionicu, a mlađima i svima ostalima na raspolaganju je i pametna klupa koja ima pristup bežičnom internetu, ali na njoj besplatno možete napuniti i svoj mobitel. Općina Bedenica pridružila se gradovima i općinama Zagrebačke županije u kojima su instalirane električne punionice u sklopu projekta e-mobilnost. Sve je to dio provedbe strategije informacijske i komunikacijske tehnologije na prostoru županije. Pokušavamo ići u korak s tim novim tehnologijama, zato jer kažu da u EU već dio zemalja je donijelo određene zakonske norme po kojima fosilna goriva kao pogonsko gorivo vozila će uskoro nestati i bit će ova hibridna ili elektrovozila. Uz e-punionicu u Bedenici je instalirana i pametna klupa. Župan Kožić spomenuo je kako se uz ove projekte razvija i projekt širokopojasnog interneta na području Zagrebačke županije. Javne rasprave su završene. Iza tih javnih rasprava bi se trebalo dogoditi da država da okvire kako za izgradnju koristiti fondove EU. Mi smo određene razgovore s njima obavili i čini mi se da će do 85% moći se to financirati iz fondova, ali tamo gdje su ruralni prostori u gradskim sredinama postoje evo interes operatera koji će svojim sredstvima to moći instalirati. Svaka investicija kojom se podiže kvaliteta života je dobrodošla, rekao je prilikom otvorenja e-punionice načelnik Slavko Cvrlja. Iako trenutno sada nema automobila na električni pogon, možda će ovo upravo biti jedan zamašnjak da se to i dogodi, jer to je budućnost koja čeka sve nas, neovisno o tome kako danas razmišljamo, ali kroz nekoliko godina ja vjerujem da će broj automobila na električni pogon ne samo u Bedenici nego u cijeloj državi biti neusporedivo veći nego što je to sada. U sklopu posjeta ove male županijske općine župan Kožić obišao je i proizvodni pogon mesne industrije Kudelić. Inače proizvođače robne marke Šunka Grof koja je već postala prepoznatljiva na tržištu. Uz Šunku Grof na tržište plasiraju i 100 različitih proizvoda. 1350 tona smo su mesnatih proizvoda proizveli prošle godine i negdje 4200-300 tona je svježeg mesa prošlo kroz naše ruke ovdje. Tvrtka Kudelić s radom je započela 1997. godine kada je imala samo 18 zaposlenih, a danas ih broji 135. U koraku su s vremenom i novim tehnologijama kako bi svojim kupcima na tržištu pružili što kvalitetniju robu. To su znači komore za trajno zrenje proizvoda, znači i jedna komora za prvu fazu dimljenje. Kapaciteti su, bomo rekli, duplo veći nego ovi do sada. Sfinancirali smo iz vlastnih sredstava, košta to nekakvih 250 skoro sa građevinskim dijelom možda i 300 000 eura. I to nas jedino kvaliteta drži, da nismo radili kvalitetu ne bi ovoga došli do vjerovatno ovih rezultata. Kudelić ističe kako ne surađuje s većim trgovačkim lancima, već samo s manjim trgovinama u sjeverozapadnom dijelu Hrvatske, a svoje proizvode prodaje i u 14 vlastitih mesnica. Učenici drugih razreda osnovnih škola s područja Zagrebačke županije dobili su svoje prve vozačke dozvole. Prvo što su morali je poslušati jedno interaktivno predavanje o sigurnosti u prometu, a potom su sjeli u automobil posebno koncipiran za njih te odvozili prometni poligon. Evo kako je bilo. Kako biti pažljivi i siguran u prometu, priliku će imati naučiti učenici nižih razreda 18 osnovnih škola na području Zagrebačke županije.
u sklopu preventivnog i edukativnog programa Prometna kultura za najmlađe. Program se sastoji od multimedijalnog, interaktivnog predavanja te upravljanja vozilom na prometnom poligonu. Djeca, dakle, konkretno u našem Jumicard autopoligonu imaju mogućnost gdje mi mijenjamo pozicije. Oni su vozači, a mi smo pješaci. Do sad su oni uvijek bili pješaci i ne mogu uvidjeti što znači biti pravi vozač. Ovako oni spoznaju što je inercija, što je kočenje, trag kočenja, koncentracija, adrenalin i sve te neke stvari koje ne mogu kao pješaci doživjeti, a sve u cilju da ostanu živi. Učenici osnovne škole Ksavera Šandora-Đalskog iz Donje Zeline u ovaj su program uključeni već četvrtu godinu za redom, istaknula je ravnateljica Branka Dananić. On je od velike važnosti za naše učenike jer za cilj ima razviti kod učenika mišljenje i svijest o prometnim opasnostima koje su svakodnevno u cestovnom prometu. Vožnjom automobila učenici su imali priliku uočiti sve opasnosti u prometu. Super je bilo, a naučila sam kako će sve biti u pravom prometu. Da li ste imali pješake, što treba tada paziti kada ih vidiš na cesti? Kada ih vidimo na cesti moramo paziti da ih ne zgazimo. Mm-hmm. A iza njih moraju pogledati lijevo, desno pa opet lijevo. Simbolične vozačke dozvole polaznicima su podijelili zelinski gradonačelnik Hrvoje Koščec i župan Stjepan Kožić. Ja mislim da je to izuzetno kvalitetan program koji se Zagrebačka županija sa svojim školama uključila već nekoliko godina. Prije svega, evo ovdje, koliko čujem, drugi razred je 76 đaka koji danas dobivaju i vozačke dozvole, što znači da su dobro odradili evo sve ove obaveze koje su imali, naučili i onu teoretsku osnovu, ali i ovaj drugi dio praktični za samo vožnje vozila. Ova simulacija ceste im daje malo veselja, ali upravo to što im treba u stvarnom životu, sigurnost u prometu, da malo drugačije promatraju te auto oko sebe. Nadam se da ćemo i dalje ovaj program provoditi i nadam se da će biti još malo veća podrška od samog ministarstva, jer ovakav program mora biti prepoznat na jednoj višoj razini, a ne da bude prepušten isključivo lokalnoj samoupravi, regionalnoj, da brine o tome. Inače, kroz program godišnje prođe oko 15.000 učenika drugih razreda. MUP govori o statistici da u 2016. godini je 993 učenika koji je sudjelovalo u prometnim nezgodama, a čak dvoje od toga je i poginulo. Znači, treba preventivno dati maksimum da, i to još kažu, da je preventiva daleko, daleko kvalitetnija i bolja nego poslije zaliječiti nešto što se dogodi. Župan Košić usput je i obišao prostore škole u kojima je financiranjem županije izmijenjena rasvjeta. Proljeće je. Vrijeme je uređenja okućnica i balkona. Mi smo svoju ideju za uređenjem pronašli na ovogodišnjoj 13. po redu županijskoj izložbi cvijeća održanoj u Zaprešiću. Tradicionalna 13. izložba cvijeća Zagrebačke županije zbog uređenja objekta negdašnje vršilnice ove godine preselila je u sam centar grada Zaprešića na trg Pape Ivana Pavla II. Svoje satnice, flance i različito ukrasno cvijeće ponudilo je 16 proizvođača cvijeća, članova udruge Mačuhica. Dosta trendova novih ima. U stvari, gledajte, za naše prilike kod nas je to novitet, međutim na zapadu to su vrlo, ajmo reći, stare stvari. Recimo ipomeje, euforbije, koja moje recimo čitavu godinu trajnice, to znaju naše bake vani saditi i tako dalje. Masu stvari tih imate novih, pa imamo začinskog bilja. Vugrin ističe kako se proizvođači prilagođavaju kupcima koji sami diktiraju potrošnju i nabavu cvijeća. Što se tiče same proizvodnje, članovi udruge cvijeća sade na 50.000 hektara po staklenicima, dok je otvorene proizvodnje oko 70.000 kvadrata. Pa ja mislim da je to jedna jako, jako impozantna količina i vjerujem da je sazrelo vrijeme što da smo i sa kvalitetom i sa kvantitetom pratimo trend zapada.
Udruzi je i Višnja Kocijan iz Marije Gorice, koja je na sajam donijela grmove, šimšira i listove hojhere. Višnja ističe kako u zadnjih 3 godine, nažalost, šimšire uništava gusjenica uvezena iz Azije. No ukoliko imate s tim problema, rješenje postoji. Dosta brzo se može riješiti, što su svi ono skeptični, tisuće ljudi je čak povadilo to van bojeći se, jer su listiće prek 3 noći pojele jednostavno jednu kuglicu koja je rasla 10-20 godina, one su u stanju bile pojeći za 3-4 noći i dana. Ali postoji, kad primijete ljudi, ko paučina se jedna stvori, nađete zelenu gusjenicu, otiđete u polju apoteku i stvarno učinkovito je, evo, iz priloženoga, ako je meni uspjelo, uspjet će i svima. Ovogodišnju izložbu kojom se promovira domaća proizvodnja otvorio je župan Stjepan Kožić. Uvijek je uvoz nešto što domaćim proizvođačima stvara probleme. Sigurno da na ovakav način to pokušamo malo anulirati, ali nadam se da kvaliteta će prije svega pripomoći da će kupci kupiti domaću robu i na takav način, evo, biti konkurentni, ali i opstati na tržištu. Mi ćemo i dalje biti uz njih i nadam se značajna pripomoć u njihovom razvoju. Već danas na otvorenju, dakle ovaj je veliki broj ljudi, dovoljno govori o interesu za ovu manifestaciju i veseli me što će moji Zaprešćani, ali gosti ovog grada, sljedeće 3 dana moći uživati zaista u prelijepim cvjetnim kreacijama, a usput nešto i kupiti. Podsjetimo kako je u ovom trenutku u županiji otvoren natječaj na koji se mogu javiti obiteljska poljoprivredna gospodarstva, ali i svi oni koji se bave s poljoprivrednom proizvodnjom i ostvariti poticaje. Za tu namjenu županija je osigurala 6 milijuna kuna. Fine, slatke, sočne i domaće. Upravo su takve jagode naših proizvođača okupljenih u udrugu Jagodni prsten. Nakon nedavno otvorene manifestacije Dani zagrebačkih jagoda, u sklopu koje na 30 prodajnih mjesta možete kupiti to slasno sezonsko voće, bili smo i na tradicionalnom ocjenjivanju kakvoće plodova jagoda. Jagoda sorte Albino i ove se godine pokazala kao najboljom. Rezultat je to 15. tradicionalnog ocjenjivanja kakvoće plodova jagoda koji je ove godine bio na seoskom domaćinstvu Kezele. Ocjenjivalo se 14 sorata, a među kojima su se pronašle i neke nove, ali i neke stare koje su proizvođači ponovno vratili u uzgoj. Imamo zanimljivu situaciju sorta, recimo Mis, koja je bila jedna od najzastupljenijih u proizvodnji prije 20 godina. Nismo imali na ocjenjivanju već dosta dugo. Ove godine se pojavila i za čudo ovaj vrlo je dobro plasirana, s obzirom da ima jako niske kiseline, tako da su šećeri došli do izražaja, ljudi vole slatko, pa evo ga, ona je ove godine jako dobro prošla. U 9-članom žiriju koji su ocjenjivali vanjski izgled, fizikalnu kakvoću, okus i opći dojam jagode, po prvi puta se našla i Dunja, koje je ovo bilo zanimljivo iskustvo. Nisam do sad nikad imala priliku vidjeti na jednom mjestu toliko sorti i baš u trenucima kad su tehnološki ono najspremnije za konzumaciju. I zapravo sam se uvjerila u ono što sam od uvijek znala, da zapravo meni je favorit bila jagoda koja me najviše podsjećala na onu staru bakinu jagodu iz bakinog vrta. I zapravo se radilo o jednoj francuskoj sorti koja je bila zapravo najsličnija šumskoj jagodi. Izgled ponekad vara. Ukoliko je većih proporcija, nije nužno da je jagoda i dobrog okusa, slažu se Dunja i profesor Duralija. Često puta kažemo da smo vizualna bića i da kupujemo na izgled, ali opet ako taj izgled nema sadržaja, vi se nećete vraćati njemu, tako da je u stvari su bitna i ta unutarnja svojstva, odnosno kvaliteta samog okusa, mirisa, dakle tih aroma, sočnosti, teksture i sve ovo drugo što je bitno. Meni zapravo bilo razočaravajuće da su ljudi više bili skloni nagraditi onako nekakvu nabildanu verziju jagode koja je zapravo meni bila neiskrena. Ja sam zapravo puno više nagradila jagodu koja je bila nekakvo izvornija, možda čak malo i sitnija, ali s druge strane sočnija i mekanija. Odnosno, taj omjer kiseline i šećera je zapravo bio puno, puno bolji. Predsjednik udruge proizvođača jagoda Jagodni prsten Željko Varga ističe kako kod potrošača i dalje najbolje prolazi sorta Kleri. Po okusu je možda među prvima, ali sad ove nove sorte dolaze, oni imaju posebne okuse i razine šećera i kiselina, tako da oni preuzimaju do sada. Ova nova sorta Marade Boys isto je jako
fina, posjeća na šumsku jagodu. Evo, ove godine smo prvi puta uopće imali u ocjenjivanju i uzgoju. A da naši proizvođači idu u korak s vremenom i modernim tehnologijama i potražnjama na tržištu, potvrdila je to i pročelnica za poljoprivredu, šumarstvo i ruralni razvitak Gordana Županac. Zahvaljujući ovakvom jednom potrošačkom ocjenjivanju plodova jagode, odnosno sorata, dolaze do toga što potrošač misli o kojem sortimentu, odnosno prema tome i jednim dijelom planiraju svoju proizvodnju. Osim potrošačkog ocjenjivanja, županijski proizvođači od ove godine krenuli su u izradu certifikata jagoda potvrđene kvalitete, koji kupcu jamči kvalitetan proizvod. Vjerujemo da će certifikat možda više zaživjeti druge godine, jer ove godine jagode znatno manje na tržištu, znatno manji su prinosi, pa samim time i nema dovoljno jagoda za tržište, odnosno koliko se same traže kao takve. Ukoliko ove godine još uvijek niste okusili ovo savršeno sezonsko voće, vrijeme je da požurite na tržnice i opskrbite se dovoljnom količinom. U slast! Zagrebačka županija i u ovoj će godini dodijeliti javna priznanja pojedincima i pravnim osobama, ustanovama, udrugama, zaslužnima za gospodarski, društveni i kulturni razvoj Zagrebačke županije te njena promicanja u zemlji i svijetu. Prijedlog za dodjelu javnih priznanja mogu podnijeti članovi županijske skupštine, radna tijela, župan, građani, udruge građana, poduzeća, vjerske zajednice, kulturne, športske i druge ustanove. Potencijalni kandidati mogu biti pojedinci ili pravne osobe koji su u svojim kontinuiranim i izuzetno značajnim znanstvenim, stručnim, umjetničkim, pedagoškim ili drugim javnim radom dali trajan doprinos i postigli izuzetne rezultate na unapređenju stanja i razvitka pojedinih djelatnosti te njenoj međunarodnoj promidžbi. Također, budući dobitnik javnog priznanja treba u svojoj sredini uživati ugled uzorna djelatnika i stručnjaka. Kao jedan od kriterija navodi se i ostvaren rezultat u ukupnom gospodarskom ili društvenom razvitku Zagrebačke županije. Prijedlog za dodjelu javnih priznanja, među ostalim, mora sadržavati životopis predloženog kandidata uz temeljito obrazloženje razloga predlaganja, odgovarajuću dokumentaciju i podatke o predlagatelju. Potencijalne dobitnike ovogodišnjih javnih priznanja možete kandidirati do 31. svibnja. Pratili ste još jednu kroniku Zagrebačke županije. Budite sa nama ponovno i za tjedan dana u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, srdačan pozdrav!